Korona ušla u dom za starije u Pušći, zaraženo 19 osoba. Krapinsko-zagorska županija dobila je nagradu za projekt New Light. Kroz projekt Poezija u gradu, Zagreb odaje počast Augustu Šenoji. U Velikoj Gorici predstavljena izložba s ciljem promicanja europskog zelenog plana. Otvorena izložba Vanishing Point, točka nestajanja u galeriji Razvid. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u vijesti televizije Zapad. Osim što je danas u Hrvatskoj zabilježen rekordan broj oboljelih, još jedna loša vijest je ta da je došlo do prodora koronavirusa u dom za starije i nemoćne na Zaprešićkom području. Zaraženi su i djelatnici i štićenici, a u međuvremenu su preminule dvije štićenice. U dom za starije i nemoćne na području općine Pušća došlo je do prodora koronavirusa. Sumnja se da je do prodora došlo kada se jedna od štićenica zarazila pri odlasku na pregled u bolnicu. Od 8 djelatnika, 7 pozitivno, jedna negativna i to ona koja se u nedjelju nijedala, koja je bila slobodan dan imala. 12 štićenika je bilo pozitivno, 6 je bilo negativno, s time da su dva već završili u međuvremenu u bolnici. Gospođa jedna je odmah preminula na prva, od koje je i to, da li je priča počela ili nije. I uglavnom, mi smo sada zatvoreni, dvije osobe, jedna je gospođa preminula opet u ponedjeljak. Ono što još brine u ovome slučaju je da je došlo do problema pri pokušaju kontaktiranja epidemiološke službe. A ono što vam je jako teško, to je da 24 sata nismo uopće mogli stupiti u kontakt s epidemiološkom službom na našem području. 24 sata, ni na jedan broj koji su nam dali 112, niko živ nije odgovarao. Vlasnica doma, koja je sama zaražena, uputila je važnu poruku svim građanima. Evo, ne želim nikome ono što mi prolazimo i neka se ne igre oni koji smatraju da je to bezazleno. Ne da im Bože bolova koje sam recimo imala ja i i ovi smrtni ishodi. Zato se važno pridržavati epidemioloških mjera kako bi što bolje zaštitili sebe, svoje bližnje i ostale sugrađane. Krapinsko-zagorska županija dobila je nagradu za doprinos lokalnoj i regionalnoj zajednici za projekt New Light kojeg provodi u suradnji sa Zagrebačkom županijom. U ovaj projekt su se uključile brojne jedinice lokalne samouprave dviju županija. New Light naziv je projekta kojemu je cilj zamijeniti zastarjelu uličnu rasvjetu novom učinkovitijom tehnologijom, a koji je okupio brojne općine i gradove. Naš projekt New Light okupio je ukupno 57 jedinica lokalne samouprave sa područja Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije. U fazi pripremnih aktivnosti proveli su se detaljni energetski pregledi na ukupno 72.000 rasvjetnih tijela. Energetska ušteda koja se ostvaruje provedbom projekta razlog je zbog kojeg se Donja Stubica odlučila na izmjenu rasvjete. Energetska ušteda znači da kompletnu investiciju je proveo izvođač, a mi kroz period od 10 godina vraćamo njemu kroz našu uštedu na struji njihov dio, a to je 265.000 kuna godišnje. Župan je u svom prvom mandatu napravio strategiju energetske uštede, čija je ključna sastavnica projekt New Light. 90% novaca za izradu projektne dokumentacije smo zapravo povukli iz zelene, bespovratno iz europskih fondova, 10% smo podijelili Zagrebačka i Krapinsko-zagorska županija, tako da naše općine i gradovi uopće nisu imali trošak vezan za izradu projektne dokumentacije. Kroz ovaj projekt na području Krapinsko-zagorske županije promijenjeno je 8000 rasvjetnih tijela, a emisija CO2 smanjena je za 700 tona na godišnjoj razini. U Zagrebu je održana konferencija za medije povodom početka projekta Poezija u gradu 2020. godine. Pokrenut je u spomen velikanu hrvatske književnosti Augustu Šenoji, a u pripremi umjetničke organizacije Tekston. U prostorijama društva hrvatskih književnika na trgu Bana Josipa Jelačića predstavljen je program ovogodišnjeg projekta Poezija u gradu.
Ove godine je Poezija u gradu posvećena Augustu Šenoji, koji je za vrijeme potresa 1880. godine bio i gradski vijećnik, koji se nažalost bio iscrpio silno pomažući svojim sugrađanima u saniranju od posljedica toga potresa. 7 mjeseci od ovogodišnjeg potresa 22. listopada u Zagrebu je počeo projekt koji s poštovanjem i zahvalnošću u spomen jedinstvenom književnom velikanu na City Light oglasnim površinama želi ohrabriti građane njegovim stihovima. Samim vizualom zapravo želimo približiti pjesme drugim ljudima, jer ti kada hodaš cestom i staneš na tramvajsku stanicu, bolje da pročitaš neku pjesmu nego da scrollaš po mobitelu. Vesele plakate krasi prije svega pjesma Zagrebu, zatim Tri riječi, Budi svoj, Sunce i zvijezde te Srce pjesnikovo. Svih tih 5 pjesama Auguste Šenoje moći će građani vidjeti na 10 lokacija u gradu Zagrebu. Poezija u gradu dio je projekta Poezija to go. Od 2015. godine vodim projekt poticanja čitanja poezije za mlade i sve koji se tako osjećaju pod nazivom Poezija to go. Pjesme možete vidjeti do 5. studenog na Draškovićevoj, Vlaškoj, Rooseveltovu trgu, Savskoj i drugim lokacijama u Zagrebu. Od 15. listopada do 15. studenog u Velikoj Gorici možete pogledati izložbu Naš planet, naša budućnost. Predstavljene su EU publikacije, tiskani i promotivni materijali koji promiču Europski zeleni plan, strategiju za postizanje održivosti gospodarstva Europske unije, pretvaranjem klimatskih i ekoloških izazova u prilike u svim područjima politike. U suradnji s predstavništvom Europske komisije u Hrvatskoj tijekom cijelog mjeseca Hrvatske knjige, točnije do 15. studenog, u izlogu Velikogoričke knjižnice Galženice bit će postavljena izložba Naš planet, naša budućnost. Izložbom se predstavljaju publikacije koje promiču Europski zeleni plan. Inspiracija i izvor bio je časopis u kojem je objašnjeno što sve Europska unija radi kako bi riješila jedan od velikih problema čovječanstva i na koji način svi mi možemo pomoći u borbi protiv klimatskih promjena. Tako da smo mi na ovaj način željeli približiti građanstvu pomoću praktičnih savjeta kako mogu pridonijeti našoj boljem sutrašnjosti, jer ne postoji plan B. U publikaciji 52 koraka prema zelenijem gradu nalaze se praktični savjeti o brizi za okoliš koje možemo primjenjivati svaki dan. Recimo, stavite zeleni krov na svoju kuću, odaberite ponovno upotrijebite pijesak za ljubimce, provodite više vremena u prirodi, štedite vodu u vrtu, ograničite vanjsko svjetlo itd. Razno razni. Tu je ova publikacija koju možete također online skinuti, pročitati, pregledati, a imate i link na našoj stranici isto kao i za ovu. U sklopu izložbe dostupan je i virtualni kviz Jesi li stručnjak za klimatske promjene. Možete ga riješiti i poslati odgovore, a knjižnica će najsretnijeg sudionika nagraditi jednogodišnjim članstvom. Kviz je također moguće u fizičkom obliku preuzeti u knjižnici Galženica. U Zaprešićkoj galeriji Razvid otvorena je izložba Želimira Fišića. Vanishing Point, točka nestajanja i nedogleda, prikladan je naziv za uništene i sudbini predane gradske ambijente koje autor oslikava. Želimir Fišić već dugi niz godina bavi se tematiziranjem napuštenih prostora koje interpretira na svoj način. Na izložbi njegovih novih radova u galeriji Razvid pod nazivom Vanishing Point ipak je primjetan mali odmak od uobičajenog stila. Prije su ipak bile nekakve nježnije pastelnije, a sad se odlučio za otići u jednu veliku radikalizaciju, u čvrste kontraste koje se suprotstavljaju i tu dominantnu bijelu boju koja zapravo svojim svjetlom, svojim bogatstvom zapravo oslijepljuje i promatrača i strašno opterećuje oko. I upravo na tom nečemu što je bijelo, što je sveto, što ima sve te nekakve lijepe konotacije, zapravo on iskazuje i jednu drugu stranu zapravo cijele industrije i svega što se zapravo nalazi on kraj tog velikog ljudskog onoga što radimo, za što se trudimo, jer ipak nije sve to samo
tako lijepo i poštano, nego ipak moramo prihvatiti tu prolaznost. Želimir Fišić je tehnički raznovrstan hrvatski likovni umjetnik nove generacije koji živi u Vinkovcima. Želimir Fišić rođen je u Vinkovcima 76. godine, upisao je grafiku 97. godine Akademiji likovnih umjetnosti u Širokom Brijegu. Diplomirao je 2002. godine i od tada je izlagao na brojnim izložbama, skupnim i samostalnim. Radi kao profesor stručnih predmeta u školi primijenjenih umjetnosti i dizajna u Osijeku i naravno živi u Vinkovcima. Izložbu Vanishing Point možete pogledati do 10. studenog. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala što ste bili s nama i ponovno nas gledajte sutra u 17.30. A do tada, ugodan dan i doviđenja.